Mnogi ljudi pogrešno vjeruju da blagoslov podrazumijeva isključivo bogatstvo, uspjeh ili život lišen svake patnje. Međutim, istinski hod s Bogom uči nas nečemu sasvim drugačijem. Postoji 5 jasnih znakova koji pokazuju da je Božja ruka nad vama, čak i ako se vaš trenutni život čini teškim i neizvjesnim. Prvi znak prepoznaje se u trenutku kada se Bogu okrećete usred boli. Ako u jeku svoje patnje i dalje šapućete Božje ime, to je dokaz duboke milosti. Blagoslov je kada je molitva mjesto na koje odlazite odmah nakon suza, a ne tek nakon što ste sami pronašli rješenja. Mnogi se udaljavaju od Boga kada život postane bolan, ali ako vas bol gura bliže njemu, vaše je srce posebno obilježeno njegovom prisutnošću. Ovo nije slabost, već čista milost. Drugi znak je osjećaj unutarnje osude, a ne samo utjehe kada pogriješite. Kada sagriješite, osjećate li onaj tihi nemir u duši koji vas poziva na priznanje grijeha? To nije osjećaj krivnje koji vas želi uništiti, već Božji glas koji štiti vašu dušu od otvrdnuća savjesti. Ako vas Bog i dalje nježno ispravlja, to znači da vas nikada nije napustio. Osjećaj grižnje savjesti zapravo je dokaz njegove ljubavi prema vama. Treći znak je ljubav prema Bogu bez očekivanja ikakve nagrade ili čuda. Blagoslovljeni ste ako se molite, čak i kada se čini da odgovori na molitve izostaju. Vjera koja nije utemeljena na onome što primate, već na onome tko Bog jest, prava je rijetkost. Voljeti Gospodina zbog križa koji dijeli s vama, a ne samo zbog darova koje vam daje, znak je istinske duhovne zrelosti. Vjera bez garancije je najsnažnije svjedočanstvo. Četvrti znak je vaša iskrena želja za čistim srcem i svetošću. Ovdje se ne radi o ljudskom savršenstvu, već o dubokoj čežnji duše. Ako želite promjenu i mrzite grijeh, čak i kada u njega iznova padnete, ta je želja sama po sebi dar. Dok svijet slavi vidljiva postignuća, nebo slavi iskreno pokajanje i dušu koja neprestano teži biti čista pred svojim spasiteljem. Peti znak koji je često najteži za prihvatiti je sposobnost povjerenja u Boga kada ništa ne razumijete. Kada ne shvaćate Božji tajming i kada vam život izgleda potpuno nepravedno, a vi unatoč tome kažete da mu vjerujete, tada ste duboko blagoslovljeni. Bog vidi cijelu sliku, dok mi vidimo samo jedan izolirani trenutak. Takvo povjerenje je najviši oblik vjere koji nikada neće biti uzaludan. Blagoslov zapravo nije odsutnost borbe, već Božja prisutnost unutar te borbe. Ako prepoznate makar jedan od ovih znakova u svom hodu, nemojte sumnjati u Božje djelovanje u svom životu. On je uz vas i u najtežim danima. A ako volite ovakav sadržaj, ostavite nam like ili komentar ispod. Do idućeg videa, Bog vas sve blagoslovio.